Želim da čestitam Vladimiru Vladimiroviću, predsjedniku Rusije, Orden Republike Srpske na Ogrlici koji je dodeljen 8. janvara 2023. godinje od predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Orden će biti uručen predsjedniku Rusije prilikom sljedećeg suseta koji može biti i u Banja Luci. Orden se dodeljuje u znak zahvalnosti za podršku republici Srpskoj, a ja bih dodao i kao molba. Da se zaustavi nova agresija na srpski narod koju priprema NATO.